pozdraviti ljude iz naše, evo kako reče, drago, naše prijateljske Slavonije, a u prijateljstvu i odnosima Hercegovine, evo ove godine, 100 godina od poznatog dolaska djece Svetog Bana Jelačića iz ovih krajeva, a od tada to intenzivno to prijateljstvo traje, a evo, ja sam kao načelnik i gradonačelnik imao sreću potpisati i prijateljstvo sa gradom Vinkovcima 95. godine, tako evo ga, da imao već 20 godina iza sebe tog jednog institucionalnog prijateljstva koje uistinu ima jednu kvalitetu u svakom pogledu i institucije i kroz sport i ostali gospodarstvo, uspjeli smo na neki način to prijateljstvo kvalitetno postaviti i mislim da je ono da se ono ne može prekinuti nikako. A evo, mi se stvarno kad odemo u Slavoniju osjećamo kao kod svoje kuće, čak nas ljudi već dugo godina kako dolazimo na ulici prepoznaju i rukuju se sa nama i to je lijep osjećaj. Danas ćemo imati ovdje prezentaciju vaših iskustava sa, evo pošto je Hrvatska ušla u Europsku uniju, a i mi se nešto primičemo i pokušavamo držati nekakav korak sa evo, pristupnim tim i predpristupnim situacijama i fondovima, pa ja sam uvjeren da ćete vi nama ovdje prijateljski i pokušati pomoći, iako u ovoj državi je sve dosta komplicirano, ali bez obzira na to mi pokušavamo biti organizirani i nemamo pravo čekati neka bolja vremena. Vrijeme prolazi, 20, evo i odnaka je 5 godina, a ne može se, mora se živjeti, tako da u takvom stanju pokušavamo biti maksimalno organizirani. Mislim da je sad vrijeme, da smo zajedno bili, što kažu, i u ratu i u mirnim uvjetima, ali evo, da je drugi dragi tako hoće da imamo neku povezu sa Sinovićem, da smo došli na Kupres, bio sam i domaćin gore kod Kome, kaže ovaj iz Hercegovine, ovaj iz Livna, ovaj iz Tomislava, ovaj iz Pitanja Žagara, imaš ti to nikoga. Ovdje izgleda da smo svi vezani. Ja imam samo mamu koje reći. Evo, znači, ima nemo korijena, valja živa tako htio da nas spoji, pa evo i Vukovar i Kupres su prijateljski gradovi, znači sama agresija na našu prostore bila takva kakva je bila, pa i Široki Brijeg na neki način koji vezan imali su ovu zaustavljanje tenkova, pa evo sada pristupni fond od Europske unije isto, znači jednostavno imamo nešto, imamo dosta toga zajedničkoga, pa evo samim tim i znači ova njihova posjeta, ja bih osobno nazvao jedna radna posjeta, znači oni su uspjeli ući u Europsku uniju, mi smo na dobrom putu, znači evo predavani su zahtjevi za Europsku uniju u prvom mjesecu, hrvatski narod je od uvijek težio, znači Europskoj uniji mislim da je pripada tamo, a nekako neki sad nas hoće u neki region, neke istočne, kako je zovu, saveze, ne znam. I mislim da smo tu na dobrom putu i da imamo punu podršku od Vukovarsko-srijemske županije, pa i Bosanske i zapadno Hercegovačko-neretvanske, tako je. Znači, nije vrijeme velikih govorancija, mislim da je partner dobar i da trebamo to iskoristiti i u svakom slučaju da nas poguraju u svemu što trebamo. Koja je poveznica između Vukovarsko-srijemske županije, usudim se reći cijele Slavonije i ovoga kraja, kad bi nabrajali koliko ljudi danas živi kod nas u županiji koji svojih prostora potiču, onda tu ne bi bilo kraja. Od kulture koji su doneli dolje, uklopili u kulturu ljudi koji su živjeli prije njih na ovim prostorima, do onoga i političkog dijela, usudim se reći, ili jako puno njih i u politici, do onoga socijalnog, ali i onoga gospodarskog dijela i sportskog dijela, moram reći, u tome dijelu je poveznica je jako velika. Mislim da u tome dijelu možemo pričati jako puno. Meni je drago da možemo tu suradnju naprijediti, da mogu ove dvije županije koje imaju jako dobru suradnju nastaviti i dalje, ali ono što je najbitnije, vrijeme čini svoje. Mi smo u 2016. godini, Hrvatska je članica Europske unije i na tome planu
mi želimo pomoći i vama i dati svoj doprinos u onome dijelu koji možemo da pomognemo i vama da i vi kao država uđete u Europsku uniju i da našete svoje mjesto tamo, a samo mjesto koje tražimo, kao i mi iz Hrvatske koje tražimo, to je prije svega u boljem kvalitetnim životu. To nam je cilj, kvalitetniji i bolji život nas, naše djece. Stoga ćemo mi dati svoj doprinos koji možemo i u tome dijelu sigurno preko fondova i preko suradnje koju mi, ja moram reći, već imamo sa jednim dijelom Brčko distrikt, Bosanska Posavina, pa da vam sada kažemo i sa Srbijom koju imamo vezano uz određene projekte koje smo zajednički radili, iskustva koje smo podijelili s njima, želimo podijeliti iskustva ovdje, pa ako ću biti iskren kazati, to prijateljstvo, ta blizina koju imamo s vama, sasvim sigurno nam daje i zadaću, ali i ogroman prostor da izađemo u korak više. U tome dijelu, ja vam se zahvaljujem na ovakvom gostoprimstvu, vjerujući da će ovaj posjet ovdje unaprijediti samo našu suradnju, vjerujući da će iza ovog sastanka ostati jedan dobar plod ovdje koji će znači kroz buduće vrijeme samo rasti i u konačnici da možemo svi zajedno biti sretni. Želim vam puno uspjeha, puno sreće u vašem radu, naravno političkom i privatnom, i u tome dijelu vidim zajedničku sreću suradnju želju. Hvala vam lijepo. Imamo jednog pročelnika, imamo jednog ravnatelja javne ustanove, stručnjaka za EU projekte gospodina Ničera i naravno ovdje su vijećnice i vijećnici županijske skupštine. Ono što bih želio prije svega vam čestitati na statusu grada, što Široki Brijeg sigurno i zaslužuje. A eto, igrom slučaja, kod nas je župan Božo Galić iz Kočerina, moja mama gore iz Gornjeg Crnića i sada ne nadajam. Pa ideja se rodila zato što imamo ovo zadnja godina mandata ove skupštine i kad smo trebali odlučiti ćemo, prethodila je ova konferencija što smo imali u Sarajevu, Europske regije, pa rekli idemo onda naravno tamo gdje ima i najviše Hrvata i gdje su najbrojniji. Pa isto tako, mi ima kod nas u našoj županiji jako puno ljudi iz ovog kraja, upravo iz Čirokove, iz Livna, iz Tomislava, Grada, Gruda i tako dalje. Evo, sad smo tu svi zajedno. Sve je to lijepo. Zašto ideja ova da dođe i ovaj upravni odjel, naš najbolji poslove, da na određeni način da vam damo podršku, naravno, a ako bude trebalo i pomoć na raspolaganje, smo budemo za par sati, ako treba, pri ovim predpristupnim pregovorima i samom ulasku u Europsku uniju, jer zaista alternative nema. Prvo treba tištavom i ovaj naš narod, vaša Hrvatska, naravno. A druga alternativa nema, ono ste lijepo rekli da sad nešto čekat, nešto novo da se izrodi, a imamo već pola milijarde stanovnika Europe se nalazi u Europskoj uniji, u zajednici, tako da zaista nema šta razmišljati, pa treba se posla raditi. A sigurno će nam biti vaša i ta gospodarska suradnja koju ćemo imati i vaša županija i Hercegbosanska županija sa našom županijom, odnosno sa Republikom Hrvatskom. Zahvaljujem na gostoprimstvu i mi se isto ovdje, a ja vam reći, osjećam ugodno i nekako da objasnim jednostavno, normalno. Najnormalnije moguće jer su ljudi posebno otvoreni i srdačni ovdje, a nadam se da ćemo biti to i mi kad vi dođete kod nas u posjetu, jer nećemo još napraviti kako se završi na ovome. Hvala lijepa. Kad bismo govorili o naravi tih veza koje vežu Slavoniju i Hercegovinu, onda bismo nažalost morali reći da su one utemeljene na nevoljama ovoga naroda, kako početkom prošlog stoljeća, tako i koncem prošlog stoljeća. I nadam se da su one tako čvrsto utemeljene da ih više ne treba ojačavati tim nevoljama. Da mi danas možemo te niti koje nas povezuju koristiti kroz suradnju i koristiti sa jednim pogledom optimističnim na budućnost. Znamo da je Hrvatska članica Europske unije, da smo mi ovdje u Bosni i Hercegovini tek negdje na početku tog mučnog procesa,
znamo da je mučan jer smo pratili što je sve prošla Hrvatska. Međutim, to iskustvo vaše koje ste imali u tom procesu svakako će nam dobro doći i zato mislim da će ovo današnje druženje biti ne samo ugodno, nego i korisno. Zato su ovdje s nama naš ravnatelj županijske agencije, razvojne agencije, ljudi koji rade na procesima evropskih, približavanja Evropskoj uniji. Imat ćemo, koliko znam, i prezentacije o vašem iskustvu. Nas jako zanima mogućnosti i vaše iskustva izrade i apliciranja tih projekata prema fondovima koji su nama dostupni, ajmo reći, još uvijek u jednom ograničenom smislu, ne kao Hrvatskoj, međutim, ipak mislimo da ima prostora i mi dosta naglaska dajemo na te projekte i fondove koji nam se nude. Evo, neka ovo druženje današnje bude ne samo ugodno, nego neka bude i korisno, da postavimo temelje toj suradnji, da razmijenimo iskustva, a znamo da su već naši u tom poslovnom svijetu biznismeni već takve veze uspostavili. Znamo također da već kontinuirano imamo i kulturnu suradnju, pa evo nadam se da ćemo nakon ovih druženja, kad mi budemo imali uzvrat u vašoj posjet, uzvratni posjet vašoj županiji, već moći možda konstatirati da smo i nešto konkretno napravili u tom smislu. Ako ništa, ukrašćemo dio vaših iskustava pa ćemo ih pokušati primijeniti ovdje. A možda i vi od nas nešto budete mogli ukrasti. Hvala.